Nakon jučerašnjeg priopćenja Mostovog Mara Kristića o problematici izvlaštenja na Lapadskoj obali, kontaktirali smo pojedine vlasnike parcela na tom području. Pred naše kamere nisu htjeli, ističući kako su postupci još u tijeku. No za razgovor je bio raspoložen pravni zastupnik Marine Frapa, koncesionara Marine Gruž, Ante Kačić. On nas izvijesti o sastanku održanom 26. studenog u prostorijama Ministarstva mora, prometa i infrastrukture, a na kojem su upravo na temu Lapadske obale sudjelovali predstavnici spomenutog ministarstva, državnog odvjetništva, Marine Frapa te grada Dubrovnika, konkretno gradonačelnik Mato Franković. I tu je utvrđeno je došlo do preklapanja granica i postignut je dogovor o načinu kako bi se to moglo riješiti. Međutim, do toga rješenja još nije došlo, tako da inicijativa je na strani grada Dubrovnika, kako je DORH sam i najavio, i mi očekivamo u dogledno vrijeme da će grad Dubrovnik pristupiti ka postizanju dogovora sa susjedima i sa susjedima. A s obzirom na Kačićeve riječi kako projekt rekonstrukcije i proširenja Lapadske obale ne može krenuti bez dogovora grada i Marine Frapa, te kako grad koncesionaru još nije pristupio, upis smo poslali Dubrovačkoj gradskoj upravi. Odgovorio je gradonačelnik osobno. Grad Dubrovnik je ishodovao sve potrebne građevinske dozvole za rekonstrukciju Lapadske obale. Sve navedene dozvole su pravomoćne i sukladno istom se provodi postupak izvlaštenja. Cijeli postupak u nijednom trenutku nije ušao u fazu koja bi bilo čim omela početak gradnje projekta Lapadske obale. Nadalje, što se tiče vašeg upita, a vezano za koncesionirano područje, želim napomenuti kako je vlasnik navedenog područja Republika Hrvatska, a ne koncesionar, a Republika Hrvatska je dala sve potrebne suglasnosti gradu Dubrovniku i nije se protivila izdavanju dozvola, već ih je dapače podržavala, što je u konačnici potvrđeno financiranjem nacionalnim i europskim sredstvima. Već ranije Franković i njegovi suradnici najavljivali su kako bi radovi trebali početi na proljeće ove godine, a čini se kako na tome ustraju i dalje. Očekujemo kako ćemo u nadolazećim tjednima završiti postupak javne nabave i ukoliko ne dođe do žalbi očekujemo i skori početak gradnje. Privatni projekti ne mogu biti brana javnoj investiciji, a posebno ne onoj koju građani čekaju najmanje 40 godina. Upite o navedenom sastanku poslali smo i Ministarstvu mora, prometa i infrastrukture i Državnom odvjetništvu. Odgovore ćemo objaviti kad ih zaprimimo.